Poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija, mir Kristov sa svima vama i danas bio. Boži blagoslov neka siđe na svakoga od vas. Neka se ova ljubav koja je Bog učinio za nas spusti zaista na svakoga od nas. Moram reći samo evo na samom početku, Bogu sam neizmjerno zahvalan. I danas imamo jednu posebnu milost na koju ja uopće nisam računao, ni vjerujem ni okolo nas, ali Bog je računao. I to je meni ono nešto što je veličina Boga koji je s nama, koji je za nas, koji nas je okupio, koji nas želi sebi privući. Evo i danas imamo gosta kojega nismo očekivali da ćemo imati, ali evo Božijom providnošću i milošću imamo danas. Danas je s nama evo ponovno fra Ivo Pavić. Nismo imali prilike prošli puta vremena da popričamo. Fra Ivo Pavić, imam nešto novo ponuditi, a to je jedna knjiga koju je on izdao, o njoj ćemo pričati poslije. On je u prilici sada da je ovih dana na trodnevnici u Hrvatskoj tišini, tamo gdje on rado dolazi, u stvari gdje su ga često zvali, gdje su mnogi dolazili tamo, pa je ovo vrijeme, evo kad je upravo vrijeme patrona u tišini, on je tamo, pa je iskoristio vrijeme, došao ponovno ovdje s nama da podijeli o svoje vrijeme, ono što on u srcu nosi, da nam podijeli. Pa danas pozdravljam, hvala Ivo, dobro nam došli i danas. Hvala lijepa na pozivu, evo, kao što ste rekli, neplanirano, nisam nija planirao, ali Bog je planirao da danas budem gost u emisiji i pozdravljam sve gledatelje Posavske televizije. I kako ono kaže apostol Pavao, u zgodno i u nezgodno vrijeme važno je navještati evanđelje, Božju riječ, tako i ja evo koristim prigodu da mogu i preko televizije propovijedati, govoriti istinu, da je Isus jedini gospodin, da je jedini spasitelj. Jednostavno, to je danas i došlo tako vrijeme da moramo koristiti ove medije, da ta riječ Božja dođe do srca ljudi koji su daleko i ne samo da dođe do njih, nego da ozdravi čovjek, da se oslobodi, da upozna istinu. Pa, evo, ja sam, kao što ste rekli, često dolazio u Hrvatsku tišinu, to je moja rodna Župa, i dok je fra Josip bio župnik, pa sigurno jedan put mjesečno ili možda malo i rijeđe, sam dolazio na njegov poziv držati duhovne obnove u Hrvatskoj tišini, 3 dana i više dana, i svaki put je bilo puno ljudi posjećeno, puno, ne samo što su ljudi dolazili, nego bilo je ozdravljenja, čudesa, znakova. Jer mi vjerujemo u živog Boga, služimo živom Bogu, ne vjerujemo u mrtvog Boga. Naš Bog je Isus iz Nazareta i On je živ i njemu je sve moguće. On spašava i ozdravlja danas svoj narod. Jednostavno to je tako. Kao što je nekada činio Isus, pomagao ljudima, ozdravljao, oslobađao, On to čini i danas. Isus se nikad ne mijenja, On nikad ne stari i vjerujemo u njegovo obećanje. Evo, jučer je bilo kišno vrijeme i prohladno, ali opet je svi došao sa raznih strana jer imaju potrebe, velike poteškoća, bolesti duha, duše i tijela. I bilo je jako dobro. Program će i danas biti, danas je drugi dan trodnevnice, u 16 sati počinjemo sa molitvom krunice, s laganim razmatranjima. Između razmatranja moli se, pjeva se gospodina pjesma. Zatim u 16:30 je kateheza ili nagovor, a u 17:00, u 17:00 slijedi misa za ozdravljenje i nakon svete mise mogućnost svi oni koji žele doći na pojedinačnu molitvu, primiti pojedinačni blagoslov kroz polaganje ruku, mazanje svetim uljem, mogu doći na blagoslov i na koncu bude blagoslov vode, soli, ulja, nabožnih predmeta. I tako će biti i danas i sutra. Jučer je bilo u crkvi, a danas, evo, ako nas vrijeme posluži, možda bude i vani. Jer mi trebamo izaći vani i navještati svima da je Isus gospodin, da je Isus živ, da je Isus život. I vjerujem da će gospodin učiniti velike stvari i danas i sutra, da će nas iznenaditi svojom dobrotom, svojom ljubavlju. A našu trodnevnicu prati nas bend
iz molitvene zajednice Dva srca. Oni su jučer pjevali, pjevat će i danas, a treći dan će svirati, animirati susret bend Božji glas i Šurkovca, koji su mene pratili na puno mjesta i vani i kod kuće i koji sviraju redovito subotom i nedjeljom, gdje ja imam susrete i mise za zdravlje svake subote, svake nedjelje. Svi tu mogu doći. A to slavljanje je jako važno. Kroz slavljanje Boga naše srce nekako otvara i posebno se spušta Božja miljenja. Spušta se Duh Sveti na nas. Trebaju nam ovakvi susreti, ovakva okupljanja da možemo istinski se pokloniti Gospodinu, da ga možemo slaviti, blagoslivljati, zahvaljivati, klicati svome Bogu. Evo, uistinu, ja sam prisjećam se tih događanja koja su bila tako česta još dok je bilo prije u Tolisi, dok sam ja u tome svemu sudjelovao. Bila su to uistinu jedna prekrasna iskustva ljudi koji su dolazili i mnogi su posvjedočili, događanja su stvarno. I zato čovjek i danas u stvari traži još uvijek Boga preko onih svećenika koji su, hvala Bogu, otvoreni za Božju milost i Božju riječ. Pa da, evo, kao što ste spomenuo Tolisu, malo ću se vratiti na to. Ima se na što vratiti. Sjećamo se onoga velikoga susreta, kišnoga susreta, gdje se računa da je bilo negdje oko 30.000 ljudi sa svih strana, više od 200 autobusa su došli, dakle, nešto neviđeno gdje nas je Duh Sveti privukao toliko mnoštvo, to nitko nije mogao očekivati, ali oni koji računaju na Duha Svetoga, oni mogu znati da Bog čini velika djela. I ja sjećam kad je sve prošlo, dakle, taj susret, svijet se dugo razilazio, odlazio, neki su se bili i pogubili pa se tražili. I ja sam ostao nakon toga malo zahvaljivati Gospodinu gore u kapeli, u samostanu, za taj susret, za to što se dogodilo, za ta čudesa što je Bog učinio u životu, pred presvetim sakramentom sam molio. I dok sam molio tamo i zahvaljivao, onda sam čuo glas, kako mi je rekao Gospodin u srcu, rekao mi ove riječi: ti si prvi koga đavao želi uništiti. To je bila žalosna vijest za mene. Međutim, onda mi je rekao utješnu vijest i radosnu vijest: ti si prvi koga ja želim spasiti, koga želim zaštititi. I tada je došao mir u moje srce. Sjetio sam se onih riječi iz psalma gdje kaže: ne umrijeti neću, nego živjeti i kazivat ću djela Gospodnja. Međutim, onda sam malo kasnije razmišljao i shvatio sam da te riječi Gospodin nije uputio samo meni osobno, nego i svim tim ljudima koji su tamo bili, na njih se odnosila ta riječ: ti si prvi, ti si prva koga đavao želi uništiti, baciti u pakao i tebe, i tvoju dušu, tvoje tijelo, tvoju obitelj, želite upropastiti, a ti si prvi, ti si prva koga Bog želi spasiti, zaštititi, ozdraviti. I ove riječi koje sam ponovio, Gospodin govori i svakome od vas koji nas gledate na ovoj poslovskoj televiziji, tebi i meni, svima nama Gospodin govori: ti si prvi, ti si prva koga đavao želi uništiti, baciti u pakao, upropastiti, osiromašiti. A ti si prvi, ti si prva koga Bog, Isus iz Nazareta, želi ozdraviti, zaštititi, osloboditi, ispuniti svojom ljubavlju. Zato, braći i sestre, držite se Isusa, slijedite Isusa, uživajte s Isusom ovaj život. U životu ima puno lijepih stvari. Međutim, mi ne možemo uživati u životu ako ne uživamo najprije s Isusom. Ako se nismo s Isusom povezali, sa našom nebeskom majkom, onda mi životarimo, onda mi nemamo budućnosti, onda nema smisla ovaj život, nema blagoslova u životu, nema prosperiteta, nema ispunjenja, nema mira, nema sabranosti. Zato zazivajte Isusovo ime. Vi koji možda niste Isusa Krista upoznali kao Boga, kao Spasitelja, Isus je došao i vama. Zazivajte ga, tražite Isusa da vam se objavi, da vam se očituje: Isuse, pokaži mi, jesi li ti pravi Bog? Jesi li ti jedini Spasitelj? Jesi li ti jedini Gospodin? Pokaži mi svoje milosrđe, svoje lice, objavi mi se, ozdravi me.
I Gospodin će ti sigurno dati neki znak, On će ti pokazati, jer On je naš Gospodin. Prekrasno čuti. Ono što mi dolazi, evo, želio bih pitati vas zbog ljudi koji ovako imaju, koji vas trebaju. Toliko ljudi je kod vas dolazilo, toliko ljudi prošlo, toliko ljudi dotaknuto. Kako vi to sve izdržite? Odakle snaga? Kako ste i vi u svemu tome imali svu tu snagu? Prvo i sam svoje žete, evo, bili ste znači, prvi koji je Sotona želi uništiti, iako je Isus tu. Znači, taj dio, mislim da je vrlo interesantan da nam malo približite koliko snaga. Ja se sjećam, bio sam kod vas jednom, vi ste od 9 sati ujutro počeli sa ljudima raditi, primati ljude. U 11 završili, možda negdje oko 12, bila pauza. U jedan već je bila misa do 5 sati popodne. Znači svaka subota i nedjelja je bilo takav raspored. Mislim, jedan prekrasan primjer jednog čovjeka svećenika koji se daje za čovjeka koji je tu u potrebi. Zaista se moramo zapitati kakva snaga vas nosi. Pa ovako, mi ne možemo svojom snagom steći pobjede. Ako se budemo u životu oslanjali na sebe, na svoje snage, mi padamo. Jednostavno ne možemo to više izdržati. Piše u Bibliji, oni koji se oslanjuju na Boga, koji se oslanjuju na Duha Svetoga, Gospodin njima obnavlja snagu. Znači, Bog je onaj koji to čini. Uzalud se muče graditelj ako Gospodin ne gradi kuću. To je uvijek bilo. I oslanjam se u životu na Duha Svetoga, računam na Duha Svetoga, na njegovu snagu, na njegovo pomazanje. I već 20 godina kako sam u službi ozdravljanja, u službi oslobađanja, i to je služba Božjega milosrđa. Jednostavno, ja sam ljudima na raspolaganju i perem ljudima noge više od 20 godina. To nije služba neke hvale, nekakve umišljenosti, nego služba poniznosti, služba zapravo ono što Bog želi nastaviti preko nas. Jer ja smatram da Isus želi da mi radimo ono što je On radio. Međutim, mi nekad znamo raditi stotne nekih drugih stvari, možda dobrih stvari, a osobito mi svećenici pozvani smo raditi ono što je radio Isus. A što je Isus radio? Pa propovjedao evanđelje, radosnu vijest, liječio bolesnike, izgonio đavle, uskrisivao mrtve, opraštao grijehe, On je činio čudesa. I On, kao što piše u Hebrejima, da je Isus isti jučer, danas i zauvijek, On taj svoj posao nastavlja preko nas, preko onih kojima se prepuste, preko malenih ljudi, preko poniznih, ne preko oni koji su umišljeni, koji su prepotentni, nego Bog želi preko grešnika, preko slabih ljudi podizati svijet, ozdravljati, oslobađati, činiti svoja djela. Evo, prekrasno. To su stvari. Nešto ste spomenuli što smo mi imali ovih dana u emisiji, nekako što sam meni nekako vi gledam, spomenuli ste pred presveto. Nekako osjećam da bi to bilo nešto što bi nam, gdje nemamo mogućnosti, kako danas već sve više nemamo mogućnosti doći na seminare, kako nam brane okupljanja na većem broju. Ono što, evo, vaše iskustvo pod presvetim, čini mi se da bi to bilo vrlo interesantno. Naravno, crpimo snagu iz Euharistije. Ja sam svećenik Franjevac i 30 godina svaki dan slavim svetu misu. Nisam preskočio, ako sam jedan dan bio negdje na putu u avionu pa slučajno nisam slavio svetu misu, onda bih sljedeći dan slavio dvije svete mise. Dakle, snagu crpim iz Euharistije i svetih sakramenata kod klanjanja pred presvetim oltarskim sakramentom, osobnom molitvom, zatim čitanje, kroz čitanje svetog pisma, razmatranje svetoga pisma, kroz pomaganje ljudima, Gospodin tu pomaže, tu izljeva snagu, a osobito kroz snagu, kroz karizme, darove Duha Svetoga, kroz krštenje Duhom Svetim. Jer ti darovi Duha Svetoga, to su alat koji nam treba za posao, da obavimo posao ono što Bog od nas želi. Ne možemo ništa učiniti bez Isusa. Jer Isus kaže, bez mene ne možete učiniti ništa. Znači, bez Isusa ništa ne možemo učiniti, a s Isusom možemo učiniti sve. Isus je živ i On želi da mi surađujemo s njime, da vjerujemo u njega, da je On živ, da On želi ljudima pomoći, da je njemu stalo do čovjeka i do njegove duše, do cijeloga čovjeka.
Evo, to se sad kada je spomenuo, to sam primijetio i kod vas. Ja mogu biti iskren, stvarno reći da sam imao prilike doći i vidjeti sva ta, i ono što je po meni vrlo, vrlo interesantno, ja sam to možda znao čak i spomenuti, vaš posao nije s ljudima koji su sretni, koji su zadovoljni, nego s ljudima koji su u problemima, koji imaju poteškoća raznih vrsta i svi takvi dolaze kod vas. Ja sam se divio, gledao kako ljudi, mislim, stvarno, evo, ja želim baš tu neku vašu veličinu koja je u tome dijelu bila baš prikazana. Ljudi koji su s problemima, koji su svugdje tražili, dolazili, išli su na svakakva mjesta i onda se sjete, ima i Fra Ivo dođe, evo, da. Bogu hvala pa se sjetili, jel, pa su baš tako, vas, dakle, ko, jednostavno u Šurkovac, evo, trenutno sad, tu sam 10 godina, dolaze najteži slučaj. Ima puno ovisnika o drogi. Ljudi koji su prije bili ovisnici pa se oslobodili, ali imaju dalje problema. Ili oni koji se drogiraju i sada, ne samo da ima mladih ljudi, nego ima oženjenih ljudi koji su u braku, koji imaju djecu. Ovisnika o kocki. Zatim ima puno psihičkih bolesnika. Ima oni ima bolesne djece, roditelji sa bolesnom djecom. Problemi u braku, preljubi u braku, rastavi u braku, oni koji žive nevjenčano. I dolaze ljudi koji su izgubili vjeru, oni koji su se bavili okultnim praksama, zazivali zle duhove, išli na kriva mjesta, na bioenergiju, na reiki, išli su raznim isceliteljima, ljudi koji nemaju posla, koji žive u prokletstvu, koji su žalosni, tjeskobni, siromašni, nesretni, zabrinuti, oni koji se žele ubiti, takvih ima jako puno. Ljudi koji su u velikoj depresiji zapravo, koji su šizofreničari, oni koji razni imaju poteškoća, beskućnici, svi oni su, zanimljivo, najviše kršćani, katolici, koji imaju jako puno problema, dolaze, a kako onda i koliko problema imaju pravoslavci, muslimani, ateisti, agnostici, masoni, ljudi koji ne poznaju živoga Boga, koji nisu kršteni, koji nisu primili svete sakramente, koji su izranjeni, zato onda ratno vrijeme, onda imaju ljudi strahove velike, boje se svega i svačega, boje se smrti, imaju jednostavno, u velikoj su anksioznosti, u tjeskobi, nisu primili ljubavi, zlostavljani ljudi. Ja svakodnevno slušam takve i godinama i kao svećenik bavim se time i puno njih je ozdravilo, oni koji se otvore Isusu Kristu, koji traže savjet, koji uđu u blagoslove Božije. Vjerujem da je Isus ozdravio, da je Isus živi. I u istinu se događa se ta promjena u ljudima. Neki ozdrave odmah, bude im bolje. Nekima treba malo više vremena, ovisi koliki je problem. Neki trebaju dodatne savjete, možda pohoditi i liječnike i surađujemo i s liječnima i psihijatrima. Nekima treba egzorcizam. Uglavnom, ljudi koji se otvore djelovanju Duha Svetoga, čim počnu moliti, malo kaja se, ispovijedati se, odmah im u životu krene nabolje. Znači, postoje rješenje za sve naše probleme, a rješenje je Gospodin Isus Krist, naš spasitelj. Liječnik duše i tijela. Aleluja. Ona je blago onom ko to doživi. Ja moram spomenuti još i kad smo već oko ovoga, nadam se da nije problem. Vjerujem da imate, mi u Tolisi smo ostali, kada je bilo, kad ste vi još li galeriju, smo imali onih štaka koje su ostavili ljudi. Da. Vjerujem da vi toga sad imate da. Na pretek. Evo, volio bih vas da to malo nam da. Onako o tome. Mi često mislimo da Isus ozdravlja samo duhovno. I da ozdravlja našu dušu kroz ispovijed, međutim, Isus ozdravlja i fizički. I upravo štake koje ste nabrojili i koje ja sam te štake ponio u Šurkovac, u svoju župu i imam još dosta njih koji su ostavili. Znači, svijet je došao na štakama koji su bili bolesnici, nisu mogli hodati bez štaka, ali su ozdravili su, vratili su se kući bez štaka i štake su ostavili kao dokaz da Isus liječi i fizički, ne samo duhovno, da je on naš ozdravitelj. Evo jedan primjer. Prije možda 2 godine bila je misa za zdravlje subotom i nakon mise molim za bolesnike, polažem ruke na njim, koristim tu duhovnu vlast, molim u ime Isusovo za zdravlje bolesnika, gdje su te mise za bolesnike ili mise za zdravlje.
I primijetio sam jednog čovjeka, onako srednjih godina, koji se teško kretao i on je dolazio prema oltaru, jer je bio jedan špalijer gdje se molilo za sve koji su htjeli molitvu pojedinačno. I ja sam molio nad njim, položio sam ruke na njega, on je pao za vrijeme molitve ispred oltara. I ja sam išao dalje, molio sam za druge ljude koji su tamo bili. Mnogi su padali u duhu svetom, počivali u duhu, sad ne možemo o tom puno govoriti. Što se događa? I taj čovjek je ležao možda 10 minuta tako u duhu, zahvatio ga duh Božji, duh je duh Božji, duh koji liječi. Ali ja sam nekako osjetio u srcu da bi trebao još jedan put se pomoliti za toga čovjeka, da mu nedostaje još malo te molitve i blagoslova. I dok se on počeo pridizati, ja sam se sagnuo, položio sam opet ruke i rekao sam onako jakim glasom, u sveto ime Isusovo naređujem ti, ustani i hodaj. I taj čovjek je naglo ustao, trgnuo se, poskočio je, izašao je kroz sakristiju van, štake su ostale dolje. On je otišao, više se nije vratio, tog čovjeka više nisam vidio u crkvi. Ostale su samo njegove štake. Da je Isus dokaz da on ozdravlja svoj narod i od fizičkih bolesti, od najtežih bolesti, jer njemu je sve moguće. On je naš iscijelitelj, jedini spasitelj, ozdravitelj. I zato je važno ići Isus, jer Isus, što Isus kaže? Dođite k meni svi vi, svi, ne samo neki, ne samo pojedinci, nego svi vi koji ste bolesni, koji ste umorni, koji ste opterećeni. Ja ću vas ozdraviti, ja ću vas osloboditi, ja ću iscijeliti vaša srca. Onaj tko dođe k meni, ja ga neću odbaciti. To Gospodin govori svakome od nas. Jer gledajte, ako je Isus nekada pomagao, ako vam je Isus jedanput pomogao u životu, je li to pitanje da riješi vaš problem ili financijski ili ozdravi vas od neke bolesti, pa on vas neće zaboraviti, on će to činiti i danas. Evo ja znam, kad sam bio u Americi i u Australiji i u Kanadi, pa i u našim misijama po Njemačkoj, pa i ovdje moram priznati, naš svijet koji pohađa svete mise, odlazi na liturgiju, jako je vezan uz crkvu, sudjeluje u svim tim svetkovinama i ono što se događa u crkvi. Međutim, kad čovjek ima problem, naš vjernik, ima strahove ili nešto se dogodilo u obitelji, rasprave sa djecom, problemi sa mladima, ima ovisnika o drogi, netko se razbolio i netko ima duhovnih problema, to je zanimljivo da naš svijet ne traži pomoć od svećenika gdje dolaze u tu crkvu. Možda neki odu. Međutim, ljudi se žale da im svećenici nisu pomogli, da im nisu mogli pomoći. Tako naš svijet, barem u Americi je tako, u Kanadi, u Australiji, oni odlaze karizmaticima, američkim svećenicima, kanadskim, australskim, koji mole za bolesnika, koji izgone đavle, koji mole za iscijeljenje, koji imaju životne ispovjedi, kod njih traže pomoć. Ne traže pomoć od svećenika, a tako isto u Njemačkoj, naši misionari, u Austriji i po Europi, u Švedskoj, oni jednostavno ne mogu ljudima pomoći, većina. Zašto? Zato što o tome nisu učili u školi, kroz teologiju, kroz studij, i oni smatraju da se time ne moraju baviti. Zato kad se održavaju duhovne obnove u Njemačkoj u tim mjestima, zato su duhovne obnove posjećene. Upravo tada, zbog toga što se na duhovnim obnovama, seminarima moli za zdravlje, što se izgone đavli, mole se molitve otklinjanja, molitve za iscijeljenje, pojedinačne molitve, ispovjedi, savjeti, razgovori, i ljudi jednostavno osjete da im to pomaže. I hvala Bogu što imaju svećenici koji pomažu, da se imamo gdje obratiti. Ali najgore je zapravo gdje se problemi umnože, uvećavaju, ako taj naš svijet počne tražiti pomoć na krivom mjestu, kod krivih ljudi, raznim iscijeliteljima, i odlaziti na bioenergiju, raznim šarlatanima koji varaju narod, koji sakate ljude, i onda se problemi u obitelji umnožavaju. Ako se problem u obitelji umnoži, onda je to problem i za cijelu crkvu, za misije, za društvo, za državu. Zato je rješenje, Isus Krist, tražite zato pomoć od svećenika koji koriste duhovnu vlast, duhovni autoritet,
koje im je Isus ostavio, koje mole za bolesne, koji rade s ljudima, sa katoličkim svećenicima, jednostavno vidjet ćete da se problem može riješiti i da ćete ozdraviti. Evo, još jedna priča, da ne kažem drugačije, potvrda koliko smo potrebni svećenika. Ono što smo nekako naglašavali, našu potrebu nas kao laika, koliko nam je u stvari potreba i obaveza moliti za naše svećenike koji su u potrebi, koji možda još nisu shvatili. Ja se sjećam fra Josipa Ikića, koji je isto tako bio igrom slučaja doveden pri to da bude blagoslov, da je molio za osobe i on je vidio da taj blagoslov djeluje. Evo, Bog se poslužio i on se otvorio i tako. Evo, mi danas imamo svjedoka koliko je toga Bog preko njega učinio u stvari, da je Bog naš živ u svemu ovome. Koliko sam sjećao, mogu vas pitati samo, činim se 17. je baš u Travniku, imamo susret da će biti tri biskupa ili dva, nisam siguran, da će biti prezentiran i stvari odobren statut od karizmatskog pokreta u Bosni i Hercegovini i vas su pozvali tamo. Evo, kako vi u tome svemu stojite i gledate, kako gledate na karizmatski pokret koji je kod nas? Hvala Bogu. Dakle, karizmatski pokret ili katolička karizmatska obnova, ona je odobrena od crkve. Svi su pape govorili u prilog i Ivan 23. i Pavao 6. i Ivan Pavao 2. i Benedikt, Papa Franjo, važnosti karizmatske obnove u crkvi koja želi obnoviti crkvu, to je struja milosti. I evo, dobro je, drago mi da su naši biskupi žele surađivati i što će potvrditi konačno karizmatsku obnovu u Bosni i Hercegovini. U Hrvatskoj je već ona uvrštena između ostalih pokreta, a osobito u ovoj godini Božje riječi, gdje se stavlja naglasak na čitanje Božje riječi, na tumačenje, propovjedanje Božje riječi, na druženje s Božjom riječju. I ja ću svakako biti tamo. Bio sam i prošli put kada je bio susret u Banja Luci. I tamo sam držao predavanje. Imaću jedno predavanje također i u Travniku o Božjoj riječi, važnosti Božje riječi, Svetoga pisma, Biblije. Ali svakako ne bi to bilo dovoljno da ne bude na kraju i molitva za ozdravljenje, oslobođenje i za krštenje Duhom Svetim. Jer riječ Božja ima snagu, kako piše u Svetom pismu. Izgovorio sam riječ i ona ih je ozdravila. Riječ Božja je ljekovita. Duh Božji djeluje kad se riječ Božja propovijeda. I on, Duh Sveti, čini svoja čudesa. Duh Sveti čeka na nas. Zapravo, ja bih rekao, imamo tu riječ Božju u svojim ustima. Bog nam je stavio moćnu riječ, ali ona neće djelovati dok mi ne izgovorimo. Riječ Božju treba izgovarati. Kad se izgovara riječ Božja, ona se događa. Onda se događaju znamenja, znakovi, čudesa i ozdravljenja. Tako da rado ću se odazvati na taj karizmatski susret i sa biskupima zajedno moliti za naš narod. Ja mislim da je naš svijet dosta je pao. Narod treba dizati, crkvu obnavljati, a obnove crkve nema bez znakova, bez čudesa, bez ozdravljenja, bez propovjedanja Božje riječi. Ako se budemo oslanjali na svoje snage, na svoje sposobnosti, na svoje nekakve planove, to je u startu zapravo određeno da to nema uspjeha, nema nekakve budućnosti, nego treba nam sila Božja, kako kaže Pavao. Evanđelje je sila Božja danas za naše spasenje, za naše ozdravljenje. To je vijest, to je radosna vijest. Aleluja. Aleluja. Evo, potvrdio bih to nekako svoja iskustva. Ako se sjećam u svom nekakvom čitanju Biblije, meni je bilo jednom vrlo fascinantno kad sam naišao nekad drugačije u Bibliji, kako su osvajali Jerihon. Meni je to bilo toliko, ne znam koliko je drugima, evo, možete možda, taj primjer, evo, možda koliko vama blizak, ja sam se zadivio što su ljudi radili 7 dana, su oni išli okolo, oni nisu ratovali, oni nisu ništa upotrebljali, nikakvu tehniku, oni su samo slavili Boga, obilazili okolo, 7. dan su obišli 7 puta i sve se srušilo. Za mene, zar to nije, evo, sila Božja, što kaže baš ono? Naravno, u Bibliji je puno takvih primjera pojedinaca koji su bili oslonjeni na Boga, imali su pouzdanje u Boga i kad bi došlo proroštvo, ta Božja riječ, Bog je najjači od svega, onda su oni povjerovali da će to tako i biti. I evo, kao što ste spomenuli, oni su samo slavili Boga, kliktali su, pjevali sa raznim instrumentima,
A neprijatelji se sam sebe ubijali su i pobjegli su, a ovi su samo pokupili plijen. Znači, u svom životu tako i mi moramo se uzdati u Božju riječ. Božja riječ ima snagu i danas čovjeka obnoviti i vjerovati tu Božju riječ. Vjerovati da Bog progovara kroz Božju riječ. Da je Bog postavio riječ, da je ta riječ, to je Isus Krist, koji ima moć i snagu i danas pobijediti i zloga i neprijatelje i naše poteškoće i naše probleme. Zato je bitno u ovoj godini Božje riječi prijateljevati sa Božjom riječju, razmatrati tu Božju riječ. Nemojte zaboraviti, zato čitati Sveto pismo. Nemojte Sveto pismo samo imati u kući da skuplja prašinu, nego čitajte, jednostavno evanđelje čitajte. Budite tamo uz Božju riječ, uz gospodina koji vam govori kroz svoju riječ. Jer Bog nam najviše govori kroz svoju riječ, kroz Sveto pismo i preko onih koji nam propovijedaju tu riječ Božju. A u Božjoj riječi je skrivena ta Božja snaga, Božja moć, Božja mudrost i danas. Evo, prije nego što krenemo na knjigu, ja bih vas samo još spomenuo pitati, ovako kažete, razmatrajte. Kako je vaš stav razmatranja Božje riječi? Znači, mi smo nekad razmišljali, evo, volio sam ako možete i vi uzeti nekad dovoljno možda jedan redak i o njemu razmatrati. Evo, kako vi taj dio ste doživjeli? Prošli ste i duhovne vježbe, vjerujem tamo razmatranje. Možda onim koji nemaju tog nekog afiniteta, što znači razmatrati, evo da vam probate taj dio, pa ćemo onda konkretno na knjigu koju ste nam donijeli. Pa evo, riječ Božju možemo, na primjer, proklamirati. To je isto dobro, pa ćemo se vratiti na ono razmatrati. Na primjer, ako imaš financijskih problema nekakvih, onda je dobro reći, gospodine, pastir moj, ni u čemu ja ne oskudijevam. On se brine za mene. Ako si slab, onda govori, gospodine, moja snaga, gospodine, moja pjesma. Ako si u nevolji nekakvoj ili trebaš pomoć, onda reci, pomoć je naša u imenu gospodina koji je stvorio nebo i zemlju. Ako si bolestan, onda često ponavlja, ne umrijeti neću, nego živjeti, kazivat ću djela gospodnja. I ponavljati te proklamacije, ponavljati riječ Božju, puno koristi nama. Moliti srce. A pogotovo razmatranje. Kažu, kad su pitali svjetoga Franju Asiškoga, braća, Franju, dokle si ti, koliko se očenaša izmolio do sad? A kaže, Franju, ja nisam ni počeo, ja sam samo došao do one riječi, oče. Razmišljam o Otcu Nebeskom, kako me Otac ljubi, kako mi je blizu, kako se brine za mene, razmišljam da sam u njegovom naručju, zahvaljujem što me je stvorio, što ima sa mnom plan, što me ljubi. A razmatrati riječ Božju, meni puno pomaže i dobro je pročitati jedan odlomak, evo primjerice, o Isusu, kako Isus ozdravlja bolesnike ili kako Isus kršte na rijeci Jordanu. Pročitaš taj tekst i onda sjedneš malo u svoju sobu, zatvori oči, kao u filmu, uđi u tamo u kontemplaciju, uđi u razmatranje, jednostavno zamisli se da si tamo, da si i ti među tim narodom koji čeka da dođe na red da ga Isus krsti, da čekaš kad će Isus položiti ruke na tebe, kad će te osloboditi Isus, pa sjediš do Isusovih nogu pod križem dok je Isus raspet na križu, kad Isus uskrsnuo od mrtvih, pa čekaš da te Isus ispuni radošću, zagrliš Isusa, trčiš njemu, sudjeluješ u tim događajima i onda će vam gospodin govoriti kroz to, onda ćete vi vidjeti da to nije riječ koja je samo mrtvo slovo na papiru, nego da je to živa riječ i da gospodin progovara kroz tu riječ i da je ta riječ Božja ljekovita. Gospodin će vam biti blizu i on će govoriti s vama. On će biti u vašim događajima, on će iscjeljivati vaše rane. Tako da vam čitanje Biblije, molitva krunice, neće biti opterećenje, neće biti nekakva težina, nego vi ćete uživat ćete u Božjoj prisutnosti, u Božjoj milini, jedva čekat ćete kad će biti molitva krunice, da možete razmatrati tu Božju riječ ili kad ćete uzeti Sveto pismo, čitati. Evo, meni je prekrasno što ste ovu proklamaciju. Ja se nadam da vam nije prošlo tako olako ono što ste rekli proklamirati. Kad je čovjek u problemima,
proklamirati one riječi koje će ga ohrabriti. Ne umrijeti neću. I to želio bih vas još jednom potaknuti. Nemojte to zaboraviti. Po meni nekako osjetio sam da je baš Božja milost to progovorila iz fraje našega danas. Jer zaista ne znamo nekad često puta ni snaći se u životu kad smo pritisnuti, kamo se okrenuti. Jer ono, koliko sam ja vidio, kad je čovjek pritisnut, onda gleda samo nekako samo taj svoj problem, ne vidi Boga, ne osjeća Boga, ne doživljava ga i onda jednostavno ostane obeshrabren, nego onda samo još više gleda i raste taj problem. A ovo je meni jako, jako prekrasno. Evo, ako možete još jednom, ako se sjećate proklamaciju, da nam promunite baš što, u kojoj situaciji. Vjerovati, evo, čim otvoriš oči, ujutro kad ustaneš, odmah reci, Isuse, pomozi me. Ako si bolesna, reci Isuse, ozdravi me. Oslobodi me, Isuse. Ti možeš riješiti moj problem. Kroz tvoju krv ja sam oslobođen od svakoga prokletstva. Ti si moj pomoćnik u nevolji. Ti si moj gospodin. Tebi je sve moguće. Dakle, svojim riječima, Isuse, vjerujem u tebe. Znam da ti možeš promijeniti moju situaciju. Znači, imati, tako se oslanjati na Božju riječ, na Božje obećanja. Kažu da u Bibliji postoji negdje oko 13.000 Božjih obećanja, što je Bog obećao svakome od nas. Da nas Bog neće ostaviti, da će uvijek biti s nama, da nas neće odbaciti. Ali važno je povjerovati u to, da Bog želi, da Bog želi upravo tebe, pobrinuti se za tebe. Da Bog želi ozdraviti tvoju obitelj, da je Bog gospodin, da je On onaj koji ti želi dati sve najbolje, da budeš sretan, da budeš svet, da Bog želi da budeš zdrav, da ima život vječni, Bog želi uskrisiti tvoje tijelo, želi ti dati novi život. Tako uvijek, rekao bih, biti pesimist, to je grijeh. Kršćani moraju uvijek biti optimisti i kad je teško, vjerovati u gospodina, imati u njega pouzdanje, imati povjerenje u Boga, kad svi propadaju, kad sve pada, gospodin je tu s nama, on neće nas odbaciti. Daj Bože da mi svi dođemo do toga, te punine, te vjere, jer ja gledao sam kroz sebe, evo, Bog mi je puno toga u međuvremenu nekako, meni, evo, kroz vas, goste koji dolaze, kroz život koji sam do sad imao, gledam milost koju Bog čini čovjeku. Često puta u stvari ne može se to ni dogurati, da kada drugačije shvatiti da to tako ide. Već jedni kroz druge, zato mi ovako kroz goste pokušavamo vas nagovoriti da nekada drugačije, da se odvažite biti Kristov. Evo, ovo meni je jedno veliko bogatstvo koje ste spomenuli upravo kroz način proklamiranja, ne gledati na svoje probleme, nego jednostavno gledati na one obećanja koje ste rekli kad je ovako. Evo, želite nam nešto još dalje reći? Pa evo, želim vam reći nešto o svojoj knjizi koja je izašla prije mjesec dana. Knjiga nosi naslov Uzmi i čitaj. Pa ja već 20 godina kako hodam po svijetu, možda mnogi to ne znaju, držim duhovne obnove, duhovne seminare, duhovne vježbe, propovedam evanđelje, već veliki dio svijeta sam već obišao. I primijetio sam zapravo da su katolici jako da se malo druže sa Biblijom, sa Svetim pismom. I uvijek na duhovnim obnovama postoje knjige koje svijet može nabaviti, postoje medaljice, kipovi, krunce i svijet to kupuje redovito. Ima mogućnost da se kupi i Biblije, međutim Bibliju kupuju samo rijetki. I ako ne čitamo Bibliju, ne razmatramo Bibliju, onda naša vjera slabi. Mi gubimo vjeru. Jer Sveto pismo je ljubavno pismo i Isus nam govori, i On je prisutan i u Bibliji, u Svetom pismu, a i u Svetoj Euharistiji. I zato sam ja počeo više proučavati Bibliju, više družiti se sa Svetim pismom. Tako je izašla ova moja knjiga, Uzmi i čitaj. I zapravo knjiga nam želi pomoći kako se zaljubiti u Sveto pismo, kako upoznati Sveto pismo, kako više ljubiti Sveto pismo, da bi Sveto pismo ljubilo nas. Onda ova je knjiga kao putokaz, kao nekako pomagalo kako razumijeti Bibliju. Jer u Bibliji imate puno stvari koje nas šokiraju, koji ne možemo razumijeti. Ali ova knjiga je kao nekako pomagalo, kao neko duhovno vodstvo da možete bolje razumjeti, dakle, bolje shvatiti Sveto pismo kao jedan komentar
jedna duhovna pratnja, tako je dobro prije same, možda čitanja Biblije, pročitati ovu knjigu. Evo, ja znam neki ljudi koji su već pročitali ovu knjigu, pa ima i svećenika, koji su rekli, kad sam pročitao ovu knjigu, odmah sam počeo čitati Sveto pismo, Bibliju. I to je cilj, to je bit ove knjige, da jednostavno shvatimo da je Biblija knjiga istine, Biblija je knjiga života, to je knjiga čudesa, knjiga nad knjigama. Biblija je katolička knjiga, Biblija je nadnaravna knjiga i ova nam mala knjižica Uzmi i čitaj želi pomoći da uistinu možemo povjerovati da u Bibliji nema mitova, u Bibliji nema izmišljotina, u Bibliji nema legendi, nego da je Biblija istinita knjiga, ono što je Bog progovorio nama ljudima i što nam Bog progovara danas i da mi u Svetom pismu, u Bibliji, na svakoj stranci, bilo u Starom zavjetu, bilo u Novom zavjetu, da možemo susresti Isusa Krista. Jer, kako kaže Sveti Augustin, u Starom zavjetu je skriven Novi zavjet, a u Novom zavjetu se otkriva Stari zavjet. Pa ova mala knjižica, Uzmi i čitaj, želi nam uistinu pomoći da zavolimo da Bibliju čitamo, da se jednostavno da imamo vremena za Sveto pismo. A sam spomenuli ste kako je došlo do naziva Uzmi i čitaj, vrlo interesantno je taj dio. Pa ja dok sam se bavio Biblijom, dok sam pisao ovu knjigu, ja nisam znao koji će biti naslov ove knjige, jer obično kad se knjiga piše, onda naslov dođe sam na kraju, kad knjiga sazrije, kad se uđe u dinamiku, onda Duh Sveti pokaže koji bi bio naslov. I budući da sam ja spomenuo u knjizi Svetog Augustina, on je živio u 4. stoljeću, dakle, Sveti Augustin bio je vrlo elokventan, bio je veliki govornik, profesor, vrlo sposoban. On je tražio istinu. Njegova majka Monika se molila za njega 30 godina, ona je bila katolkinja, ali on se obratio tek kad je slušao Svetog Ambrozija, biskupa koji je propovjedao u Milanu, koji je bio veliki propovjednik, a propovjedao u sili Duha Svetoga, i Augustin se konačno obratio, se krstio, razumski je prihvatio kršćanstvo. Njega je riječ Božja potpuno uznemirila. Prije toga je bio miran, a to je ono što se kaže. Riječ Božja uznemiruje ljude koji su mirni, a one koji su nemirni, njih smiruje. I on se jako uznemirio. On se razumski uvjerio da je kršćanstvo istinito. Međutim, još uvijek nije mogao se 100% opredijeliti, predati, zato što je svijet ga je nekako, duh svijeta, svjetovne požude su ga još uvijek nekako privlačile, nije se mogao oduprijeti, jer kad se čovjek obrati, to je tek početak, to nije sve gotovo. Tako i on imao problema i tako dok je hodao vrtovima Milana, on je čuo glas anđela, kako je rekao, tole lege, što znači na latinskom uzmi i čitaj dva puta. I on je povjerovao da mu je anđeo progovorio, kasnije otvorio je Sveto pismo i u knjizi Rimljanima, gdje apostol Pavao kaže, nemojte provoditi vrijeme u bludnosti, u priležništvima, nego obucite se u Gospodina Isusa Krista. I njemu je to bilo mu je dovoljno, Bog mu je progovorio preko anđela, i tada su pale sve moguće sumnje i znamo da je Augustin postao vrstan bibličar, postao je biskup, svetac, koji je toliko učinio dobroga u crkvi, napisao toliko knjiga. I taj naslov Uzmi i čitaj, ja sam dao ovoj knjizi, kao što je Augustin rekao, kao što je anđeo rekao svetom Augustinu, uzmi i čitaj, tako anđeo govori i tebi koji nas gledaš, uzmi i čitaj ovu knjigu i sigurno će ti biti na pomoći u upoznavanju Gospodina u svojoj riječi. Dakle, uzmi i čitaj. Sada neki se pitaju, pa gdje se može nabaviti ova knjiga, gdje se može naručiti? U Šurkovcu imate ovih knjiga, vi koji dolazite možete si tamo kupiti. Evo, u Hrvatskoj tišini isto ima, neki su jučer kupovali, danas će biti mogućnosti sutra za kupnju knjige. A budući da se nalazimo sad u ovom vremenu koronavirusa, gdje su i granice malo zatvorene, neki ne mogu doći, vi koji ste izvana, iz Njemačke u Europi, koji živite u Australiji, u Americi,
u Kanadi. Vi možete naručiti sebi ovu knjigu na virtualni način, preko u tiskanom obliku. Kako naručiti? Ja obično kad trebam neku knjigu za studij, na engleskom jeziku, na talijanskom, na njemačkom jeziku, budući da se služim s tim jezicima, ako mi nešto treba, onda ja sebi naručim preko kartice, preko interneta, to je jeftinije i puno brže, i onda mogu čitati na kompjuteru taj tekst, uvećati sebi slova i mogu sebi otprintati knjigu, uvezati knjigu. Uvežem i imam knjigu u kući, to sam radio u Rimu dok sam studirao na doktoratu. Tako isto i vi. Nemojte nikad žaliti 5 eura, 10 na dobru knjigu, jer kroz dobru knjigu mnogi se ljudi obrate. Gospodin će vam progovoriti. Knjiga je napisana u pomazanju Duha Svetoga. I uistinu, kako su neki svjedočili, da se ona čita u jednom dahu. Osobito ovu knjigu preporučujem svećenicima, bogoslovima, sjemeništarcima, studentima teologije, preporučujem karizmaticima, vama koji ste u molitvenim zajednicama, vi koji znate nešto o vjeri, koji ste malo informirani, upućeni, da produbite svoje znanje. Sigurno će vam ova knjiga pomoći u čitanju Svjetoga pisma, u upoznavanju te istine koje je gospodin Isus Krist. Pa evo, imate ovdje i na našoj stranici Župe Šurkovac, kad otvorite tamo knjigu u elektronskom obliku, imate i druge knjige koje možete nabaviti, Molitvom do zdravlja, čak i na njemačkom, na engleskom jeziku, Krštenje u Duhu Svetom, Put do odgovora, pa malo pozabavite se, pogledajte, evo, možete slobodno to naručiti. A isto tako imate u Zagrebu, u knjižari Svetog Antuna, nasuprot katedrali, ova knjiga koju možete nabaviti ako ste već u prolazu ili se nalazite u Zagrebu. Evo, u knjizi koju ste predstavili, ja sam gledao, čitao da ste i u stvari imali malo, da ste upoređivali našu Bibliju sa protestantskom Biblijom, u stvari sa pravoslavnom Biblijom, sa Kuranom, pa možda evo dok ljudi nisu došli do toga, nešto malo da nam i o tome kažete. Pa evo, najprije, Biblija, katolička Biblija ima 73 knjige koje je crkva potvrdila službeno, te knjige treba, dakle, vjerovati, čitati, 46 knjiga u Starom Zavjetu, a 27 knjiga u Novom Zavjetu. Protestantske Biblije su za nas katolike nepotpune, zato što oni u Starom Zavjetu nemaju 7 knjiga, znači 7 knjiga manje imaju nego katolička Biblija, a mnogi katolici to ne znaju, misle da je ta Biblija ista. Oni su izbacili 7 deuterokanonskih knjiga koje spadaju u drugi kanon. Međutim, Biblija koja je prevedena sa hebrejskog na grčki jezik, koja se zove Septuaginta, ona je uključivala i tih 7 knjiga i kaže da se tom Biblijom, da je Isus poznavao naš spasitelj, da su apostoli se služili tom Septuaginta, Biblija koju su preveli 70 stručnjaka u Aleksandriji, i ta Biblija je bila za Židove koji su živjeli u dijaspori u Egiptu, koji nisu poznavali hebrejski jezik, nego poznavali su samo grčki jezik, tako da su tu Bibliju preveli za Židove koji su živjeli u Egiptu i govorili grčkim jezikom, na grčkom jeziku. I ta Biblija je uključivala 7 tih knjiga, a to su knjiga proroka Siraha, knjiga Mudrosti, knjiga Tobije, knjiga o Makabejcima, Esteri, dijelovi Danijela, knjiga Mudrosti. Protestanti to nemaju. Nekad stavljaju na kraj svoje Biblije, ali one nisu uvrštene u kanon. Kaže, dobro za čitanje, ali nisu kanonske knjige. Dok pravoslavna Biblija ima proširenije malo svetopismo, imaju 4 knjige više u pravoslavne crkve. Nema samo jedna crkva, ima ruska crkva, pravoslavna, pa kopska, pa grčka, srpska i tako dalje. Imaju 4 knjige više, tu ima Psalam 151, Jeremijino pismo, pa ima 3., 4. O Makabejcima, Ezrina, ne znam, uglavnom 4 knjige imaju više u pravoslavnoj Bibliji. Dok Kuran je većinom uzeo onoga što je iz Staroga Zavjeta,
ima neke stvari iz Novog Zavjeta što je uzeo Kuran. Biblija je nastajala 1300 godina prije Isusa Krista, a Kuran je nastao 35 godina nakon smrti Muhameda. I jednostavno to se ne može usporediti, iako po Kuranu se može dokazati da je Isus jedini spasitelj, da je Isus Bog, da postoji presveto trojstvo, da je Marija začela po Duhu Svetom. Zato, evo, čitajte Sveto pismo, to je riječ Božja preko koje Bog progovara. Evo, u tim stvarima sam ja gledao baš malo interesantnih informacija koje se može naći o Bibliji, koliko kroz nju u stvari čovjek može napredovati, koliko ima uvida. Evo, mi smo imali isto tako u ovim psalmima posebno. Ne znam, možda vas nešto, možete nam nešto reći i o psalmima, evo ovako kad smo već prilike. David je recimo doživljava, ja se sjećam kako njegove, ako se sjećate kad je David slavio, on je gol negdje dolazio u pobjedi, jednostavno slavio Boga bez ikakvog pardona, bio je predan. On je imao plaćene ljude koji su slavili Boga, pjevali Bogu, molili se. To je jedno predanje koje je posebno nekako, evo, tako mi je nekako došlo psalmi da nešto pokušamo. Psalm znači molitva, to su molitve, molitve pojedinaca. Evo, kralj David, većina psalama se pripisuje kralju Davidu. I imaju drugi koji su pisali psalme. Znači, ljudi koji su bili u nevolji, koji su možda sagriješili. Pa je onda došla je molitva iz srca, smiluj se Bože meni grešniku. Pa netko je bio u velikoj potrebi, pa čovjek grešnik koji se ispovjedio, zahvaljuje Bogu što mu je Bog oprostio grijehe, što ga je Bog sačuvao, što kaže i Bože, dršću kosti moje, iscijeli me, oslobodi me, nevolje i tako dalje. Znači, ljudi koji su bili u nekakvim potrebama svakodnevni, to je koje mi doživljavamo danas, i onda su oni vapili Bogu, pojedinci su vapili, tako su nastali psalmi. Ne samo pojedinci, nego i narodi koji su imali strah od neprijatelja, kad su birali svoga kralja, kad su, ne znam, tražili od Boga neku sigurnost, nekakav oslonac, onda su cijeli narodi molili su, vapili su da im Bog pomogne, da im Bog zaštiti, klicali, zahvaljivali, slavili Boga i tako su nastali su psalmi koji su molitve. Biblija je puna tih molitava koji su ljudi molili, zato možemo reći da je Biblija kao jedan veliki molitvenik. Postoje molitve koje su ljudi molili, sad postavlja se pitanje, je li mi taj molitvenik čitamo? Možda imamo u svojim kućama te molitvenike, ali otvaramo taj molitvenik, je li ga čitamo? A trebali bi i otvarati, čitati te molitve. A one se nalazi u Bibliji. Sad mi nekako dolazi vrlo interesantno. Vi kao iskusni prošli ste kroz Bibliju. Što biste recimo ljudima koji će uzeti prvi puta u Bibliju, šta biste im nekako preporučili, na što da se baziraju, kako da krenu? Ovako, mi možemo Bibliju čitati na razne načine. Ali već sam spomenuo kako u Bibliji postoje neke stvari koje nisu baš jasne i iz toga za Bibliju dobro imati duhovno pratnju, neko pratnju, duhovno vodstvo. Da je Martin Luther imao duhovnu pratnju, ne bi nastala crkva njegova, protestantizam. To znači, ako nismo sigurni što se nalazi, nešto nas je zbunilo u Bibliji, moramo pitati ljudi koji više znaju, svećenike, vjeroučitelje, biskupe, svece, svete crkvene oce, to je s jedne strane. Da se ne bi razočarali možda u neke stvari. A zatim, dobro je ovo čitati Sveto pismo. Ja sam čitao od korice do korice prije nego što sam išao u svećenike. Onako, od prvog poglavlja, svaki dan pročitati po nekoliko poglavlja. Počevši od knjige Postanka. Ali može se čitati, počevši čitaš evanđelja najprije, redom. Ide evanđelje po Marku, pa onda Djela apostolska, a tek poslije toga krenuti sa knjigom prvom Mojsijevom ili o knjizi o stvaranju, knjiga Postanka. Ali može se čitati najprije Ivanovo evanđelje, jer Ivan evanđelist je evanđelist ljubavi i njegove poslanice, on govori o Bogu kao o ljubavi, a Biblija je knjiga Božje ljubavi. I zato čitati Ivanovo evanđelje, onda ćemo moći razumjeti zapravo da je Biblija knjiga Božje ljubavi, jer Bog je ljubav. Najvažnija rečenica u Svetom pismu, ona glasi Bog je ljubav. Zato možemo na taj način čitati, a s druge strane moramo isto čitati, što je vrlo korisno,
I čitati Bibliju iz srca crkve. Jer gledajte, gdje god se dijeli sakramenti, gdje god je Euharistija, Sveta misa, Biblija, liturgijska knjiga, tu je Biblija. Biblija nije samo kad uzmemo i čitamo. Biblija nas treba nam pomoći, ona nas mora pripraviti za Euharistiju, za euharistijsko slavlje. Ona se ne može odvojiti od liturgije, od Svete mise. Zato u Bibliji i u crkvi našoj liturgiji postoje čitanja svakodnevna, kroz tri godine, A, B, C godinu, i jednostavno imati taj liturgijski kalendar i svaki dan ona čitanja koja se nalaze u Bibliji, koja će se čitati, ako ste na svetoj misi, hvala Bogu, slušate, upijate Božju riječ, ako niste možda došli, onda kroz taj kalendar čitati ona čitanja koja se čitaju u Bibliji na svetim misama, kad su nekakve svetkovine i čak malo, i ne samo onaj jedan dio, nego cjelovito iz cijeloga, ne samo iz konteksta, nego pročitati i tako da ćemo onda čitati Bibliju iz srca crkve. I to će biti višestruko korisno za nas. Evo, ja mogu to posvjedočiti stvarno. Evo, ja imam taj jedan kalendar koji je uistinu za jedno korisno, ako ne stignem otići na misu. Vrlo interesantno kako su oni, kako Fra Ivo reče, iz crkve spojili prvo čitanje, nekad bude iz Starog zavjeta, pa bude psalam, pa bude evanđelje, sve upućuje na onu poruku koju taj dan donosi. Tako da je, ako ništa drugo, i na taj način se vrlo kvalitetno može pratiti ono što se u stvari nudi ispred crkve, što crkva svaki dan nudi. Ono što sam htio možda još ovako pitati vas, mene me zanima nekako, na čem ste vi nekako, ja bih rekao, nekako posebno u Bibliji zastali? Što je vas nekako posebno dodirnulo? Jer neki svi ljudi imaju nekako, kaže, ja sam na tu i taj tekst uspio doživjeti nekako, da me zagrijalo, da bolje je krenulo, evo, baš, je li ima nešto? Pa mene su oduševila djela apostolska. Djela apostolska su djela Duha Svetoga. I zapravo uvijek mi je dolazilo ono kad čitam kako Pavao, evo jučer je bilo, Pavao poganima propovijeda svima, ne ide ni s kim u kompromis, Petar, pa ostali apostoli. I kako Bog prati čudesima, kaže, samo Petrova sjena kad bi prošla, ona bi ozdravila bolesnike. Ne samo da su ozdravili bolesnike, uskrisivali mrtve. I zapravo uvijek mi je dolazilo dok sam čitao tu riječ Božju iz djela apostolskih, kako bi se crkva trebala ponašati danas, da se oslanjamo na Duha Svetoga, da se i danas događaju čudesa ozdravljenja, da je to evanđelje isto, kako su apostoli vjerovali zapravo da je Isus živ, da je uskrsnuo, da je spasitelj. I zato volim čitati djela apostolska, ali isto su mi važni psalmi koje često molim na glas, osobito kad nemam vremena, ne znam, za moliti neke, nabrajati neke određene molitve, onda molim često naglas psalme i tu mi puno pomažu. Ali općenito, dakle, evanđelja volim promatrati i kako je Isus odnosio se sa bolesnicima, sa opsjednutima. Osluškujem zapravo kako bi ja trebao i molim da budem kao Isus zapravo, da imam njegovu snagu, njegov karakter, da se njegovo pomazanje spusti, njegova vatra Duha Svetoga, tako da mogu biti još više na službu ljudima, da mogu ljudima prepoznati tu Božju milost i samog Isusa Krista. Evo, vrlo interesantnih tema imamo. Želim se nastaviti dalje. Vrlo mi je interesantno, vi ste spominjali u ovoj vašoj knjigi, prvih pet knjiga Mojsije, kažu, napisao. Pa vaše iskustvo sa tih prvih pet knjiga koje ste imali? Pa, prvi pet knjiga, autor prvih pet knjiga Biblije jest Mojsije. Zato se nekad, pa i danas ima Biblija gdje, ne samo protestantske Biblije i pravoslavne, nego i u katoličkim Biblijama gdje piše prva Mojsijeva, druga Mojsijeva, treća, četvrta, peta. A to nam govori da je autor prvi pet knjiga Mojsije. Crkva je uvijek to učila, biblijsko povjerenstvo, sveti crkveni oci, sveci, su vjerovali da je autor prvi pet knjiga Mojsije. I crkva to i dan danas vjeruje. Međutim, danas se govori knjiga Postanka, pa knjiga Izlaska, Brojeva i tako dalje. To je zbog toga što većina suvremenih bibličara i danas je tako, nakon drugog Vatikanskog koncila, oni misle da Mojsije nije autor tih prvi pet knjiga, da su te knjige nastale kasnije. I tome mišljenju se priklanjaju i naši hrvatski bibličari. Mi smo tako učili u školi.
A znamo da je Mojsije bio pismen. Isus kaže, Mojsije je pisao o meni. Mojsije je imao 40 godina, lutao je pustinjom, imao je puno vremena pisati Bibliju. I na puno mjesta imate gdje Bog diktira Mojsiju što će napisati. Mi obično kažemo, Biblija je nadahnuta knjiga, Bog je nadahnuo određene pisce, proroke, kraljeve, svećenike, suce, patrijarhe i tako dalje. To je točno. Bog je nadahnuo, ali Bog je i diktirao što će oni napisati. Tako da, ja isto vjerujem da je Mojsije autor i sam Isus se poziva na Mojsija. Pa zar vam Mojsije nije? Zar Mojsije nije napisao? Zar ne piše u Mojsijevom zakonu da oni koji se žene i udavaju da neće umrijeti nikada? Isus često citira Mojsijev zakon i zapravo Isus citira one događaje što se dogodi u Starom Zavjetu, što mi često smatramo da su to mitovi, da su to izmišljotne, da su to legende. Kada Isus spominje prve ljude, da je Bog stvorio u početku muško i žensko, da je Isus citira potop, da se ljudi ženili, udavali su se, jeli, pili, na jedan put nastave potop, Noa je ostao, spominje koravlju, spominje prelazak preko Crvenog mora, pa Jonu, proroka i ne znam i ostalo. Međutim, to što Isus spominje i Sodomu i Gomoru, danas, nažalost, mnogi suvremeni bibličari to negiraju kao da to nije postojalo, kao da su to nekakve metafore, da je to sve nešto slikovito i to je zbunilo mnoge vjernike i bogoslove i svećenike i nažalost danas se to uči se da našim sveučilištima o tim stvarima. Pa evo, prva knjiga Biblije, knjiga Postanka, govori naravno Bog je stvorio iz ništa Adama i Eva svojom riječju. Bog je stvorio. Vidite snagu te Božje riječi. Adam i Eva su prvi ljudi, oni su povijesne osobe, oni su živjeli, Bog ih je stvorio, učinili su taj grijeh neposlušnosti. Adam i Eva su najprije, evo, Biblija spominje na 20-30 mjesta, katekizam katoličke crkve spominje Adama i Evu da su oni postojali, jer da Adam i Eva nisu postojali, pada cijela Biblija, pada teologija, pada dogmatika. Odakle je došao onda istočni grijeh? Evo mi za Badnjak mi slavimo Adama i Eve kao svece. Da Adam i Eva nisu postojali, pa zašto bi mi njih slavili kao svece? Oni su povijesne osobe, oni su živjeli, oni su prvi ljudi koje je Bog stvorio. Međutim, ako mi sad učimo da oni nisu postojali, kao što je nedavno bio jedan svećenik je držao duhovne vježbe, onda je jedan profesor je tamo kao dobacio da Adam i Eva nisu ni postojali, svi su ostali, nasmijali su se. Međutim, oni dijele isto mišljenje, ali to nije točno. Adam i Eva su postojali i u Biblija je istinita knjiga, nema neshvatljivo je reći da je Biblija nekakva miska knjiga ili slikovita knjiga. I upravo zato što se često uči na našim sveučilištima, bogoslovijama, da su to legende i prelazak preko Crvenog mora i potop, da su to biblijski pisci, da su oni pozajmili to iz drugih tradicija i tako dalje. Pa onda se bogoslovi se ne bavi Biblijom, svećenici završe školu, studij, ne bavi se Biblijom. Tko će se baviti Biblijom ako su to mitovi, ako su to bajke? Dakle, u Bibliji, Biblija je istinita knjiga, Biblija je knjiga života. Bog je činio čudesa u Starom Zavjetu i moramo vjerovati u cjelovito sveto pismo što je Bog objavio. Sveti oci su vjerovali. Sveti su vjerovali. Sveti Franjo vjerovao doslovno u knjigu Postanka. Međutim, dragi gledatelji Apostolske televizije, do 18. stoljeća, do 19. stoljeća, ono što ja govorim, crkva je to vjerovala. Međutim, kasnije, pod utjecajem znanosti, utjecajem agnosticizma, protestantizma, osobito teorije evolucije, racionalizma, to mišljenje se promijenilo tako da se danas smatra da je Biblija nastajala, ne znam, da nije sve istinito u Bibliji, da je svijet star milionima godina,
da se zemlja hladila, da, ne znam, da nije baš tako kao što piše u Svetom pismu, da je se dokazalo da je drugačije. I nažalost danas se uči u školi, djeca uče vaša o teoriji evolucije i zato se ne bave Biblijom. Ako Biblija nije istinita, onda zašto čitati Bibliju? I upravo teorija evolucije je poništila knjigu Postanka. Gledajte, svijet je star negdje, po Bibliji se može izračunati od 6000 do 8000 godina. Međutim, djeca vaša u školama i danas često i na vjeronauku uči se da je svijet star milionima, milijardama godina, da se svijet hladio, da je bio taj Bing Bang, veliki prasak, da je na taj način, i onda uključuju i Boga, da je Bog sad nekako i on prisutan u toj teoriji evolucije i da onda Biblija govori krivo. A gledajte, Židovi slave Novu godinu od stvaranja svijeta. Oni se drže strogo, kako piše u Starom Zavjetu. Znači, moramo se vratiti da vjerujemo u cjelovito Sveto pismo, cjelovitu Bibliju, da je Bog učinio čudesa. I kao, evo, ja sjećam kad smo mi studirali na bogoslovi, onda su nama naši bibličari tumačili kad je, kaže, Mojsije izveo narod iz Egipta, da je plima Joseka bila, da se vjetar je malo puhnuo, pa se more se sušlo, onda su Izraelci prešli preko Crvenog mora. A pazite, ta udaljenost je više od 20 kilometara. To more bilo duboko, možda 100 metara. Znači, želi se sve nekako izbjeći da je Bog učinio čudo, Božja intervencija, pa se dokazati da je to ljudski ruku djelo, da je to neka prirodna bila pojava. A kako to da su se svi Egipćani utopili, a da su Izraelci prešli preko Crvenog mora? I ja sam čitao jednu statistiku da je kralj Salomon, mudri Salomon, da je na lokaciji gdje su Izraelci prešli preko Crvenog mora, on je napravio jedan kameni stup od granita koji je bio visok 4,7 metara od mjesta gdje su Izraelci prešli preko Crvenog mora i stavio je taj stup na mjestu gdje su izašli. I dan danas taj stup postoji na početku, može se vidjeti, jer kralj Salomon je bio dobar sa egipatskim kraljem, on je oženio njegovu kćer. I na mjestu gdje su Izraelci izašli kao spomen na Božju intervenciju, a taj stup na drugoj strani su Egipćani su razbili, ostao je samo spomenik gdje piše na spomenik urezano Faraon, Mojsije, poplava, ne znam što još piše, Jahve. I dan danas se to može vidjeti, a isto tako arheolozi su otkrili u dubini mora, Crvenoga mora, u Akapskom zaljevu, kotače od bojnih kola Egipćana, mačeve, kosti od konja, od ljudi, vojnika, raznih predmeta koji su pronašli na dnu mora, upravo tamo gdje su Izraelci prešli preko Crvenog mora. Znači, Biblija je knjiga čudesa i na taj način Bibliju treba shvaćati i na svakoj stranci susretati Isusa Krista u tim događajima i dopustiti da nam Isus govori kroz Bibliju, da nas ozdravi, da nas iscijeli, da pomogne i da Biblija ima koristi nama, da mi nađemo sebi u Bibliji i na taj način je čitati i razmatrati. Ja moram ovo dopuniti, neka je drugačije, ne da nešto više, nego ono što je meni bio fascinantno kad sam ja imao iskustva i kad su meni približili onu priču upravo tog kad su izašli Izraelci iz Egipta i onaj prvi njihov rat sa Amalečanima, ili bio, nisam sad siguran, i nekako mi je fascinantno bilo otkriće kad je taj dole bitka bila, u stvari Mojsije je držao ruke gore. I dok je Mojsije držao ruke gore, oni su pobjeđivali. Ali meni što je čovjek taj puta objasnio, znači dole koji se bio, njih se ništa nije pitalo. Njih je uvijek bilo ista ekipa i s jedne i s druge strane. Znači samo je li Mojsije digao ruke, oni pobjeđuju. Ako su Mojsije ruke spale, oni gube. Meni je to bilo tako nevjerovatno, znači da se onih dole koji su uopće ne pita, znači ljudi koji uđu u rat ne mora znači da se njih pita, nego onih koji će moliti dizati ruke. Ali ono što je meni bilo jednom fascinantno kad sam jednoj osobi to pokušao, to svoje neko iskustvo divljenja, da kažem, Božjeg djela prinijeti, upravo mi je on tako, pitanje je da li je to, kaže, tako bilo. Da. Ja sam jednostavno
stalo. Da, to je. A netko ko, upravo tu ono dolazi pitanje vjere. Znači, ako mi nećemo vjerovati da je to tako kako je napisao tako bilo, onda možemo sve staviti u pitanje i upitnik. Ovi sveti oci, crkveni oci, od Augustina već smo ga spomenuli, Ivan Krizostom, pa sveti Jeronim koji je preveo Bibliju sa hebrejskog i grčkog na latinski jezik u svojim komentarima, pa mnogi sveci, oni govore o tome, oni su vjerovali doslovno da se to... Da je Bog tako, da je tako Bog stvorio svijet, da je ono kao što piše u Bibliji da je to tako. Da nije to nešto, da su to ljudi izmislili. Jednostavno, to je uvijek se vjerovalo tako i zato kad nismo sigurni, katekizam govori o tome. Moramo i crkva, kad čitamo Bibliju, moramo gledati što crkva kaže o tome, što crkva naučava u Bibliji. A crkva isto govori da je kako je doslovno Adam i Eva, kako je postanak prva, dakle, prapovijest od prvog poglavlja do 11. od Adama do Abrahama, da je to doslovno tako i toga se moramo držati. Crkva nije to mišljenje promijenilo. Međutim, pod utjecajem znanosti i tih suvremenih bibličara, dosta se toga promijenilo. Međutim, crkva uči drugačije. Ali događa se ovo da naši bibličari, mnogi, ne svi, oni jako prate što crkva uči o Bibliji, o knjigama, pišu recenzije o tome. Međutim, kada tumače Bibliju, oni opet, prevagne opet ono njihovo suvremeno kritiziranje Svetoga pisma. Zato je Papa Benedikt rekao da su bibličari, osobito njemački bibličari, on navodi tamo njemačka imena, koji su iskasapli Bibliju, koji su osakatli Bibliju. I zato je napisao pobudnicu Verbum Domini, riječ gospodnja, papa je stao u obranu zapravo biblijskih istina, da u Bibliji nema nikak... Danas je kaos u Bibliji, da se moramo vratiti na to doslovno, na duhovno tumačenje Biblije, a ne samo na koristiti kritičku tu metodu proučavanja biblijskih tekstova i samo nalaziti ono kritiziranje, nešto što nije dobro i toga se držati i tako dalje. Znači, treba se vratiti na duhovno, doslovno tumačenje Biblije, slušati svete crkvene oce, crkva što tumači o Bibliji, sveci naši, što su pape su rekli puno lijepih stvari o Bibliji, biskupi u prošlosti i jednostavno toga se držati. Onda nećemo skrenuti s pravoga puta. Ja bih rekao, ako smijem zaključiti na kraju, kako je Isus rekao kad je neko na pravom putu? Prepoznat ćete ga po njegovim plodovima. Mi imamo danas gosta, možemo prepoznati po njegovim plodovima, u čije ime u stvari ide sve ovo. Znači, Isus taj koji je sve zaokružio i onda mislim da tu, samo kad uzmemo taj jedan dio, mislim da je to sasvim dovoljno pogledati. Bog na dijelu, evo, kroz naše gosta danas možemo vidjeti da je to zaista jedno, ja bih rekao, povezana cijelina, ovako, kroz život, kad vidite da su ljudi koji dođu u potrebi s problemima, isto kao kad su Isusu dolazili. Da je isti Isus na dijelu i danas i prije. Tako da je, ja vjerujem u taj dio, mislim da nema, ja sam voljan i vjerujem upravo tim, ali evo nekad čovjeku koji stvarno ne želi vjerovati, oni koji su poduticani, što kažete, tih pojedinih ljudi koji naučavaju druge stvari, oni imaju teoriju. Gledajte sad, to nije nekakva sigurna nego teorija da je to bio pravo. Oni imaju samo teoriju. I oni traže bez nekakve... dokaza. Da, traže nekakve kao teorije dokaze. Samo da se isključi Božje čudo, Božja intervencija. Evo, dakle, autor Biblije je Duh Sveti i dok čitate Bibliju, Duh Sveti ulazi u vas. I čim otvoriš Bibliju, što se događa? Bog otvara svoja usta i govori ti: ovo je sin moj ljubljeni, njega slušaj. Ja sam, evo možda još to reknem, Sveto pismo uvijek čitao kao dijete prije nego što sam išao u svećenike. Biblija mi bila jedna zagonetna knjiga, ali sam ju uvijek rado čitao, zanimao sam se. Čitao sam i često, čitao od korica do korica i znam puno citata na pamet. Međutim, ono što je meni pomoglo nakon teološkog studija, ja moram priznati da meni moji profesori nisu oduševili za Bibliju, za Sveto pismo, zato što se više, mi smo slušali predavanja više akademski, više znanstveno. Biblija je kao znanstvena knjiga. Međutim, Biblija je knjiga života, Biblija je istinita, Biblija je Bog, Biblija je živi Bog. Ja sam to shvatio tek nakon studija Biblije,
A ono što mi je pomoglo da zavolim Bibliju jesu duhovni seminari na kojima sam ja sudjelovao, gdje se često citirala Božja riječ, vidio sam snagu te Božje riječi, osobno krštenje Duhom Svetim koje sam ja doživio, nekako mi je produbilo ljubav prema Bibliji, zatim duhovne vježbe ignacijanske u programu Inigo, isto tako kroz razmatranje, ali moj odlazak u svetu zemlju, u Izrael, gdje sam vidio zapravo ono što su ljudi stoljećima vjerovali, što je arheologija biblijska dokazala, da se, recimo, može se naći pečat proroka Izaije. To je znak da je taj prorok Izaija jedan prorok Izaije, da je postojao koga je Isus citirao. Međutim, naši bibličari govore da postoje nekoliko proroka Izaije. Međutim, Isus je citirao samo jednoga. Zatim, bili smo u špilji gdje se molio prorok Ilija, Mojsije, i dan danas postoji ta špilja. Mjesto Betazda, to je mjesto milosrđa gdje su ležali oni bolesnici, gdje je Isus izliječio onog bolesnika od 38 godina. Pa su nam pokazali gdje je Petrova kuća, gdje je bilo ostaci sinagoge, pa gdje postoji na jednom kamenu Pilatovo ime, što su mnogi znanstvenici mislili da Pilat nije postojao. Znači, arheolozi su kroz ispitivanja donijeli ogroman doprinos da mi shvatimo da Biblija nije knjiga legendi, nego da je Biblija riječ Božja, da je Biblija istinita. I kroz mnoge biblijske iskopine iz Starog i Novog Zavjeta pokazuje se i dokazuje da je se to uistinu dogodilo, da je to bilo, da postoje ta mjesta i dan danas se istražuje i iznova se pokazuje da je Biblija istinita knjiga i da moramo vjerovati u Bibliju, Sveto pismo. Ono što nam je Bog rekao. Evo, već nam je vrijeme pri kraju. Evo, ako nije problem, znači još na kraju, ne znam jeste željeli možda još nešto poslije da ne bi propustili, i onda na kraju molitva i vaš blagoslov evo, za sve nas. Pa, evo, ja odmah ću početi moliti za zdravlje duše i tijela. Evo. Nećemo samo filozofirati, samo govoriti. Dobri ste. Nego želimo biti konkretni, koristiti darove Duha Svetoga. Isus vas ljubi, povjerujte u njegovu ljubav. Svi ste ljubljena djeca Božja. Nemojte se bojati ako si pogriješio, sagriješio, išao na kriva mjesta. Pokaj se. Bog će oprostiti svaki tvoj grijeh. A mora se pokajati za svoje grijehe. Jedini grijeh koji se ne može oprostiti jeste ako ne vjerujete u Isusa kao Boga, kao Spasitelja. Onda tko će vam pomoći? Tko će vas osloboditi od grijeha? Zazivajte njegovo ime. Tko god zazove ime Isusa, bit će spašen. Tko god. A Isus je došao da nas spasi, da nas ozdravi. Zato molimo sada ne u ime svoje, nego u Isusovo ime. A kad molimo u ime Isusovo, to je isto kao da Isus moli. Pa vjerujem da će vas Gospodin mnoge dotaknuti i ozdraviti po ovoj molitvi. Da će učiniti čudo u vašem životu. Da će vas promijeniti. Hvala ti, Gospodine Isuse, za tvoju blizinu, za tvoju prisutnost. Molimo te za braću i sestre koji nas sada slušaju, gledaju preko poslovske televizije, položi svoje ruke na njih, Gospodine. Digni ono što nisi ti, što nije od tebe. Natopi ih svojom presvetom krvlju. Iscijeli njihove rane u ime Gospodina Isusa Krista. Dvosjeklim mačem Duha Svetoga, zlatnim mačem Isusa Krista. Poništavam svako prokletstvo na zdravlje, na sreću, na ljubav, na ljepotu, na financije, na uspjeh, na vašu djecu, na vaše brakove. Kršim, lomim svako zlo nad vama, sve sotonske pečate, sve uroke, neka se slomi. Svako zlo, crne mise, crne molitve, vudu, magiju, vraćanje, čaranje, gatanje, bajanje, vještičarenje. Budite blagoslovljeni, braći i sestre. Primite sve blagoslove. Primite iscjeljenja, oslobođenje. Uđite u financijske blagoslove, svi koji nas pratite. Nikad više siromaštva u vašem životu. Budite blagoslovljeni svim blagoslovima. Uđite u Abrahamove blagoslove. Sve vas koji ste iz neznanja i slabosti, tražili pomoć pa išli hođama po zapisi, iscjeliteljima, travarima, raznim čarobnjacima, vješticama, astrolozima koji ste zvali tarot karte ili šarlatanima išli, ljudima koji imaju nekakve posebne moći. Ja vas oslobađam od posljedica tog grijeha, nevjere, i perem u Kristovoj presvetoj krvi. Neka svaka osoba uđe u blagoslov.
u Marijino ime, lomim sve uroke, kršim sve ono što je moglo ući u vas preko hrane, preko pića, svako zlo, sotonske pečate, krvi Kristova, poništi. Molimo te, Gospodine, udijeli im svima transfuziju svoje božanske krvi. Neka vaš mozak napusti zli duh samoubojstva, prisilni bludnih misli, psihičke bolesti, duh epilepsije, nesanice. Budite oslobođeni upravo danas u Isusovo ime. I neka vaša usta smjesta napusti zloduh psovanja Boga, prostačenja, bogmanja, zaklinjanja Bogom, ogovora, klevete, duh laži. Primite oslobođenje u Marijino ime, u Isusovo ime. Ja vas oslobađam, braći i sestre, od svake ovisnosti, o drogi, o pušenju, o kocki, o klađenju. Budite oslobođeni od duha straha, smrti, anksioznosti, šizofrenije, depresije. Primite oslobođenje danas u Isusovo ime. I neka ostupi od vas svaki duh oholosti, zavisti, duh bludnosti, duh svijeta, tame, pornografije, duh preljuba, grijeha prije braka, duh pobačaja, osjećaja krivnje, duh traume. Primite oslobođenje upravo danas, sada, u Isusovo ime. Neka padnu svi lanci, svi okovi s vas. Budite duhovno zdravi. Neka vas napusti svaki zli duh, demon. Svaki zloduh koji je mogao doći sa bilo koje strane, kroz zazivanje zli duhova, kroz bavljanje spiritizmom, okultizmom, preko bioenergije, reikije, preko bavljanja jogom, astrologijom, ezoterijom, numerologijom, transcendentalnom meditacijom, preko borilačkih vještina, preko kung fua, preko judoa, razni ti vještina koji dolaze iz istoka, preko akupunkture, homeopatije. Ja vas oslobađam od tih zloduha u Isusovo ime. A sve te zloduhe vežem i izbacujem i šaljem pod noge Gospodina Isusa. Budite oslobođeni, primite oslobođenje upravo sada, danas, u Marijino ime, u Isusovo ime. I braći i sestre, nikad više bolesti u tvome životu. Budi zdrav, budi zdrava. Svi koji nas slušate, a koji ste bolesni, primite ozdravljenje u duhu, duši, u tijelu, upravo sada. Budi ozdravljen, iscijeljen na daljinu, u Marijino ime, u Isusovo ime. Neka najteži bolesnici ozdrave, oni koji se brinu za bolesnike. Gospodine, dotakni ih, udjeri im svoju snagu. Vi koji imate bolesnu djecu, o Gospodine, dotakni tu djecu, ozdravi ih sada, primite ozdravljenje upravo ovoga trenutka u Isusovo ime. Amen. I budite ozdravljeni u duhu, duši i u tijelu. Primite sve blagoslove u Marijino ime, u Isusovo ime. Primite Božja čudesa, Božja ozdravljenja. Budite novi ljudi od danas, ispunjeni Božjom ljubavlju, transformirani u Marijino ime, u Isusovo ime. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Hvala ti, Oče nebeski. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Bože, Duše Sveti. Hvala ti, Mario. Amen, Bože moj. Aleluja. Aleluja. Naš Bog je silan. Silan Bog. Silan naš Bog. Bog je većan. Evo. Vječna je njegova ljubav. Amen, čudo Bože je. Moj. Evo sam Aleluja. Bogu Aleluja. Zahvalan za ovu milost koju nam je udijelio. Nešto je posebno. I danas evo završavam ovu emisiju. Da ne bi bilo, prošli puta sam ja istrčao se baš na kraju Božji blagoslov, ono kao svećenika na kraju svega ovoga. Pregnite glave svoje, svi koji nas gledate preko ove poslanske televizije. Neka vas svojom desnicom blagoslovi, zaštiti, ozdravi, ispuni svojom ljubavlju po zagovoru naše nebeske majke. Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti. Amen. Slava Gospodinu za sve milosti koje nam daruje. Hvala vam što ste bili s nama. Do sljedećeg susreta. S Bogom pošli.